U Bosni i Hercegovini iz godine u godinu rađa se sve manje djece. Prošle godine postoje pojedina mjesta u našoj zemlji gdje nije rođena nijedna beba. To je zaista veliki problem i više godina slušamo apele kako se mora nešto uraditi na poticanju pronataliteta, pronatalitetnih politika. Postoje udruženja koja imaju i konkretne zahtjeve i viziju i ciljeve koje žele ostvariti u narednom periodu kako bi se položaj porodice u Bosni i Hercegovini poboljšao. Sad, kako uticati na porast stope fertiliteta te kakvu to vrstu pomoći i podrške traže višečlane porodice? Mi ćemo ovoga jutra govoriti na primjeru kantona Sarajevo. Gost Jutra za sve Mustafa Vlahovljak, predsjednik Udruženja porodice 3+. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro vama, vašim gledalcima, poseban pozdrav roditeljima. Evo, dobre vijesti u kantonu Sarajevo proteklih dana. Sedmica, posljednja koja je stigla, jeste da višečlane porodice, bez obzira na imovinski status, porodice sa troje i više djece, imaju pravo na dječji doplatak i to po svakom djetetu. Koliko je ovo značajno? Da, tako je. Doista, ovo je jedna velika vijest, jedan veliki moment. Koristim priliku da čestitam svim roditeljima, herojima, majkama koji su na jedan način ovakvom mjerom konačno, osim materijalno blago, ide ka zbrinjavanju i društveno priznate. Prvi put na jedan način dolazi pojam kao jedna kategorija porodice sa troje i više djece, porodice 3+, kao kategorija koja se treba prepoznati da se sistemski podržava. Značaj je ogroman, značaj je velike, euforija je u pitanju, gužve su u općinskim službama, suza radosnica ima. Brojne pohvale na račun ovih izmjena zakona. Međutim, gospodine Vlahovljak, ima i onih koji kritikuju ovo rješenje. Malo prateći komentare na društvenim mrežama, otprilike idu ti negativni u smjeru. Dakle, neko sa visokim primanjima koji ima troje i više djece imaće dječji doplatak, dok neko ko radi za 450 do 500 maraka ima jedno dijete, neće imati ništa. Tako je, na jedan način ovdje još uvijek nekog socijalnog jedinstva i jednakosti teško je doći u našem društvu. Što se tiče toga, mi imamo demografsku katastrofu. Ona nije došla odjednom. Ona je došla u kontekstu nezbrinjavanja, lošije brige, ulaganja u ljudski resurs. I sada mi smo svi u problemima. Međutim, imamo različite probleme. Imati jedno dijete nije kao troje, dvoje nije kao četvoro. Mi smo počeli. Porodice s troje više djece, porodice 3+ zastupaju interese svih porodica, a posebno sa troje djece. Ovo je jedan veliki korak, u ovom slučaju iskorak u pronatalitetnoj politici, ali nije jedini. Uputili smo set mjera, prijedlog inicijative u vidu pronatalitetnih seta mjera za svu djecu, za sve roditelje. Ovo je samo jedna. Sada kada imate problem, hajmo da vidimo koji su najpreći, a zatim svi ostali shodno mogućnosti. Dakle, borimo se za svu djecu i slažemo se i sa negativnim, ja ću reći donekle i realnim komentarima, međutim ovo je samo početak. Ovoj vijesti o dječjem doplatku prethodila je ona o iznosu porodiljske naknade od 1000 konvertibilnih maraka. Vjerujem da je i to jako važno. Mislite li da će doprinijeti da se više djece rađa? Tako, to je važno, markantno, znatno uvećano kao nikada do sada. Međutim, moramo reći da ovaj fenomen nije došao samo sa materijalne strane. Tu su i društvene, socijalne i druge prepreke. Iz porodica 3+ cijene da je samo ako svi ustanemo iz svojih branši, i svojih i prioriteta, i u ovom slučaju strana, jedino možemo doprinijeti da se stvari potpuno promijene. A to je da dobijemo minimum optimuma, da da se porodice zbrinjavaju i da porodice podižu bezbrižno svoju djecu. Dakle, svi se moramo udružiti. Koliko ima u ovom trenutku porodica sa 3 i više djece na području kantona Sarajevo? Imate li? Na području kantona Sarajevo prema popisu iz 2013. godine bilo je nešto više od 8.000 porodica u kantonu Sarajevo. Demografskim kretanjem otprilike manje je 10%. Dakle, otprilike 7.500 porodica sa 3 i više djece u kantonu Sarajevo. I kakva je to sve podrška i ja ću evo, ajde nećemo reći pomoć, podrška koja je potrebna jednoj porodici sa 3, 4, 5, ne kažem i više djece? Kada jedno dijete krene u školu, roditelj koji ima jedno dijete, on otprilike može da zna kakvi ga izazovi i do tada, kakvi su ga pratili i dalje u životu, šta je sve dužno. Možemo zamisliti 3, možemo zamisliti 5. Ja znam porodicu koji je 5 i 7 djece pripremaju školu svake godine. Svaki vid pomoći je dobrodošao. Međutim, hajmo promijeniti potpuno paradigmu pristupu načina podrške roditeljstvu, podizanju djece pa i brizi o višečlanim porodicama. Tu je kvaka, da kažem, jer ulaganje u ljudski resurs je najvažniji resurs. Jer ko će u našim zgradama koje ulažemo ili putevima ili mostovima prelaziti za 20 i 30 godina? Shodno našem problemu, a mi imamo veliki problem. Federacija Bosne i Hercegovine bilježi već 4. godinu najmanji, u ovom slučaju najmanji natalitet, najveći pad nataliteta. I shodno problemu hajmo ulagati da zaustavimo taj fenomen. Ružno reći, ali doista da zaustavimo bijelu kugu. Ne postoji više ni jedna općina u Federaciji Bosne i Hercegovine koja bilježi pozitivni prirodni priraštaj. Brojni su razlozi koje će ljudi, mladi ljudi navesti kao to zašto nemaju djece ili zašto samo jedno dijete. Koji su razlozi za imati više djece i kakva je zapravo ljepota i radost odrastati i živjeti u takvim porodicama? Roditeljstvo je najveće životno iskustvo i najljepše. Ne vidim osobu, nisam susreo da ne voli dijete, da ne voli roditeljstvo. Tek neke opće okolnosti vode u drugom smjeru. Mi smo zajednica, ovo su područja koja doista baštine predivne priče. S druge strane, treba razumjeti mladost u vremenu iskušenja da se malo više kalkuliše nego prije. I zato treba uložiti da ta mladost ne ode, nego im ponuditi u ovom slučaju pronatalitetne mjere, ponuditi im budućnost kroz to da mladi ljudi vide da ovdje doista se mogu skrasiti, podizati svoju djecu i ne ići tražiti na drugom mjestu ako to ovdje ima. A ovdje toga sigurno ima. Jedno od iskoraka je upravo u kantonu Sarajevo koji sa 2 mjere pokazao već uljepšao jutra, uljepšao dane, a nadam se da je se tek počelo da ima još posla koje treba uraditi. Jel sarađujete vi sa drugim udruženjima, evo u Federaciji, u Bosni i Hercegovini generalno slične orijentacije kao što je vaše i koliko je zapravo važno ujednačiti prava na teritoriji cijele zemlje? Tako je, teritorija zemlje je raznolika, u ovom slučaju različita. Entitet Republike Srpske bilježi jedan ljepši trend uklapanja rada i međusobne saradnje civilnog, hajmo sad nazvati roditeljskog sektora u odnosu na instance vlasti. Porodice 3+ su prisutne u svakom gradu u Republici Srpskoj i u posljednjih 5 godina itekako nižu svoje uspjehe. Mi smo mlado udruženje, brzo smo se konektovali i sa njima, sa zemljama regiona. Polaskani smo, zovu nas, primijetili su naš rad i gledamo njihove stilove. Doista su stilovi odlični, doista ove pronatalitetne politike poput, ajmo malo dalje, Mađarske koja izvodi već ovo 28 godina, naprednih zemalja Evrope, desetine godina zabilježili su odličan rezultat. Zaustavili su pad ili su potpuno otišli u plus, uglavnom imaju velike rezultate. Konekcija postoji, komunikacija postoji i vjerujem da je to jedna simbioza koja će tim pozitivnim praksama i tekako donijeti i mi biti putem nas tog jednog boljitka za naše porodice. Gospodine Vlahovljak, hvala lijepa što ste bili gosti Jutra za sve. Ja vam od srca želim puno uspjeha i sreće u daljem radu i da uspijete u ostvarenju zacrtanih ciljeva, a sve naravno u korist cjelokupne društvene zajednice. Hvala vam puno.